Ne korona. Ajmo vam. Okej, ljudi moji, danas sam izuzetno dobre volje, ne znam zašto. Šta mi je s očima, brate, meni opet? Neš mi ne valja s ovim mojim očima, ne vezi. Ne znam zašto, ali užasno sam dobre volje. Jutro je, digao sam se u 7. U 7 sam se digao, ovak sam dobre volje, neš nije dobro je. Ja ne znam, jako dijete neko slušao. Sad je 8:30, a ja sam opasno dobre volje. Iako sam se digao u 7 da bi išao na prvi sat i opet su mi danas javili da nemam prvi sat. Tako da apsolutno bi trebao biti živčan zato što sam se digao ranije i onda mi je javljeno da nemam prvi sat, dakle mogu sam spavati. Ali ne, ja sam dobre volje, apsolutno, stvarno ne znam zašto. Okej, čak je i vani prelijepo vrijeme, znači apsolutno jednog oblaka ne vidim. Tako da vani ćemo i početi vlog. Dakle, pozdrav svima ljudi, danas je, čekaj, ušao sam u kameru. Dakle, pozdrav svima ljudi, danas je petak 13.3.2020. godine, 8 sati i 36 minuta. Kod svoje sam bake u dvorištu. Dobro. Aj pogledaj kak mi mušca leti u usta. Vid ovo. Makni se. Okej, kreće. Ne. Makni se s glave. Kako je naporna. Okej, ispred mene je Peugeotka tu. Krećemo u školu s Peugeotkom. Ja nisam uzeo. Jesam uzeo sve ključeve. Joj bože. Okej, ovo moje ovo. Ovo moje ovce baš me nešto muči, ne znam zašto tako crveno. Ali ne veze, ne znam gledati, danas sam neki full sretan, ne znam zašto. Ja ne znam da sam ja u životu bio sretniji jer idem u školu. Odnosno nisam ja sretan što idem u školu, ali idem u školu i sretan sam, to je čudno. Treba bi biti sad slomljen i mamuran od života. A ona je šanca da stoji kamera ovako. Šta? Ja mi ću potrgu. U biti sad sam ušao u Peugeotku, vozim se za školu. U biti sad sam ušao u Peugeotku i idem u školu. Danas ću biti jedan pol dan nastava, ali najveze ne znam, nije mjesno zašto sam tak happy. Krećemo u školu za 3-1 sat. Okej, ono su ovdje glupe školi, slušaj sad ovo. Pošto vidite tu iza, cijela škola luduje, a sad traje. Apsolutno niko nije na nastavi, zato što naši profesori imaju neki sastanak ili nešto tako. Tako da svi ovak sad hode po hodniku i traje sad već preko 25 minuta. Da super, idemo glupa montaža ljudi kako hode po školi. Okej, ovo je predosadno, vidite Karlo pozadini kako otvara prozor, sve super. Krećemo sa engleskim dosadnim, tako da ne smijem više snimat. Ne smijem snimat, kaže Hana iza. Okej, hvala Hani. Gotov je engleski, idemo dalje. Halo. Viš da piše? Čida. Piše Ida. Čudan. Super. Fokus in. No. Care, no fokus. To mi je kolekcija, to mi je maturalna pratnja. Nemam šminke danas. Nema šminke danas, kaže. Ti si Ido uvijek lijepa, pusti to. Hvala ti, Marko. Snimat ćemo se kad budemo bili na maturalnoj, ona će voditi vlog. Ti si rekla da ćeš voditi vlog, evo flashback sad. Ja snimam vlog. Rekla da ćeš voditi vlog, tako da ti si glavna u 5. mjesecu. Evo ti profesorice. O, profesorice, kako ste, molim vas. E, propa sveto rođena, neki dan bio, drži da čestitam, propa. Ne korona. Ajmo vam. To je to, dosta. A, znam, brate. Blicate baterija, carino. Baterija ošla. Znam. Wow, ja pomičam ovaj tu, ovo, a ne miče se ovo. Ne miče se. Sad će se ugasiti, rec. Znaš kao iz... kao savežba do boljica. Žuris sam. Žurio? Žuris. Žuris. Ne snimamo se. Čaro, tebi već 2 minute. Već dvije minute. Danas sam se probudio. Okej, vraćamo se nazad kod bake i sam čitam poruke kak mi stižu, kak se odgađa nastava svuda. Odgađena mi je nastava, nemam nastave više u gimnaziji, nemam nastave više u ozbiljnoj školi, tako da super. Jer mi skoro se dobro vrijeme da napišem nekakve note, moram neke partiture raspisati. Pošto, ko što sam već rekao, jako sam dobre volje danas, tako da ne želim da mi ova korona i te... Okej, kad je počeo dan, ovo mi je bio jedan od boljih dana ove školske godine. Prva stvar, bilo je prelijepo vrijeme, sad pada kiša. Nije puho vjetar, sad nosi i tu sve živo. Ljudi su bili sretni, sad više nisu, pričaju o onoj koroni. Ali ne dam se danas mora biti samo pozitiva, danas mi baš lijep dan bio. Jer ne dam se i dalje će mi biti lijep. Da, što se tiče korone i karantene, svih tih škola i tih stvari. A ne znam, u jednu ruku razumijem to, jednu ne pojma. Sam znam da perte se, dragi moji, nemojte mi. Razumijem da je cilj spriječiti širenje virusa. O, brate, mili Karlo, pa ti imaš ruku, petkiću. Sad ste na suvozačevom mjestu i vozimo se do željezničkog kolodvora, idemo po moju sestru, vozimo je kući. Moja sestra dolazi iz Zagreba i ona nema škole, niko živ nema škole, tako da idem po nju. Ok, ulazim u onaj pothodnik jer idem po sestru. Prolazim kroz taj pothodnik u kojem se komotno može snim neki horor jer izgleda grozno. Prošao je i koronavirus dok je vlak došao. Brm, dobro. Vlak napokon staje i izlazi moja sestra. Bravo. Top, sam pogodio gdje ideš. Ok, pokupili smo Moniku, Monika je tu, ne znam šta otvara, nije mi jasno. Pokupili smo i nju, idemo korbake pa neke stvari, idemo kući, idemo na probu kuda. Ovo je prezanimljivo, Ok, šta se sad dogodilo, dakle, ovo sam ja koji uređujem ovaj video, tako da, prošlo već 2 dana, mislim. Ja sam došao kući i otišli smo na tu probu. Naravno, nešto me moralno nađevcira, tako da nisam mogao cijeli dan provesti sretan. Nešto me nađevciralo, otišli smo na probu, odradili smo probu. Došao sam kući i ono bio full bezvoljan, tako da mi se nije dalo ni snimati vlog, niti išta raditi. Tako da, ovo je trenutak u kojem završavam ovo. Hvala svima koji su pogledali ovaj video, bacite like, share i subscribe. Ako još niste, subscribe-ajte se na kanal. Merch se naručuje na Instagramu u DM-u, kako se već kaže, nije bitno, u porukama. I to je to, tu završamo vlog, tako da vidimo se ljudi u idućem vlogu. To je to što se tiče tog predivnog dana. Pogledajte idući vlog u kojem idemo u Zagreb. Završavam video, vidimo se u idućem vlogu, budite ljudi svoji i... Peace! Juris sam.